Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, evo što donosimo. Državno odvjetničko vijeće objavilo imena kandidata koji se natječu za poziciju novog glavnog državnog odvjetnika. Na kandidaturu Ivana Turudića pljušte reakcije oporbe, oglasio se i Milanović. Njemački teretni brod udario u most koji povezuje Ilok i Bačku Palanku. Zbog opasnosti za sigurno prometovanje obustavljen promet na graničnom prijelazu Ilok. Prva ovogodišnja vukovarska beba je maleni Marko, rođen četvrtog dana mjeseca siječnja. U Vukovaru prošle godine rođeno najviše beba u posljednjih 20 godina. Dobre vijesti za sve koji ne rade blagdanima i vikendima. 2024. godina idealna je za niz malih godišnjih odmora. Državno odvjetničko vijeće objavilo je danas imena kandidata koji se natječu za poziciju novog glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske. Među kandidatima su odvjetnik Mladen Dragičević, zamjenik županijskog državnog odvjetnika u Splitu Nikša Wagner, trenutni zamjenik glavne državne odvjetnice Emilio Kalabrić i sudac Visokog kaznenog suda Ivan Turudić, priopćilo je vijeće. Aktualna glavna državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek je ranije najavila kako se ne namjerava kandidirati. DOV je izvijestio da će na sjednici zakazanoj za 9. siječnja ove godine utvrditi pravodobnost i potpunost prijava, a prijave koje udovoljavaju uvjetima dostavit će vladi. A oporbeni saborski zastupnici Siniša Hajdaš Dončić, Anka Mrak-Taritaš i Domagoj Hajduković ocijenili su danas kako će se vlada voditi političkim kriterijima prilikom odabira novog glavnog državnog odvjetnika, aludirajući da je Ivan Turudić taj koji odgovara HDZ-u i od njega je i dobio mig. A oko izbora novog glavnog državnog odvjetnika oglasio se i predsjednik Republike Zoran Milanović. Naglasio je važnost izbora novog čelnika DORH-a te je indirektno poručio da novi glavni državni odvjetnik ne bi trebao biti Ivan Turudić zbog njegovih veza s politikom, premda Turudića ne spominje imenom. Ustvrdio je da DORH svoju zadaću može ispunjavati samo ako se na tu dužnost imenuje osobu koja je stranački i politički potpuno neovisna. Naglasio je da će pratiti izbor novog glavnog državnog odvjetnika i jasno upozoravati bude li smatrao da izbor ide u smjeru u kojem ne jamči neovisnost DORH-a. U ranim jutarnjim satima oko 1 sat i 55 minuta njemački teretni brod koji je prevozio teret u baržama udario je u stup mosta između Iloka i Bačke Palanke, pri čemu je došlo do oštećenja mosta, a jedna barža s 1000 tona umjetnog gnojiva je potonula. Svi članovi posade su dobro, a teretni brod i druga barža su neoštećeni. Iz PU Vukovarsko-Srijemske obavijestili su da je zbog potencijalne opasnosti za sigurno prometovanje vozila obustavljen promet na graničnom prijelazu Ilok, a na građane koji namjeravaju prijeći državnu granicu policija apelira da koriste alternativne granične prijelaze. Nešto prije 2 sata ujutro njemački teretni brod koji je plovio iz pravca Mađarske prema Srbiji udario je u stup mosta između Iloka i Bačke Palanke. Ozlijeđenih na brodu koji je prevozio teret u baržama nema, no došlo je do oštećenja mosta, a jedna barža s 1000 tona umjetnog gnojeva je potonula. Pravovremeno su informirane sve hrvatske nadležne službe, a dojavu je iz centra 112 dobila i Lučka kapetanija Vukovar. Otišao sam na lice mjesta, tamo se sastao sa MUP-om Republike Hrvatske, ubrzo su došli djelatnici MUP-a Republike Srbije. Došli smo do informacija da je jedna barža stvarno potonula, ali ne u blizini mosta, nego nekih 700-800 metara nizvodno. Ocijenili smo situaciju, od prije sam tokom puta znao da nema ljudskih žrtava, međutim ima štete. Prvotni cilj ekipe na terenu bio je utvrditi tko je odgovoran i pod čijom je nadležnošću rješavanje plovidbenog incidenta. Obzirom da je brod bio pod revizijom Republike Srbije, oni su u nadležnosti postupanja. Što se nas tiče,
Nema nekakvih novih naznaka. Poslali smo tamo brod. Nismo vidjeli nekakva znatna oštećenja, iako je promet mostom zatvoren. I sad ostaje da se rješava pitanje te potonule barže. Vezano za mogući uzrok nesreće, kapetan Barović ističe. Dunav je siguran za plovidbu, vodostaj je visok, međutim, bila je tu jedna mala, da tako kažem, možda nautička greška, možda nešto vezano za odluku zapovjednika, koji je par sto metara prije mosta vozio uz našu obalu, onda je po nekim kutom ušao u mostove, možda je to razlog udara u mostu. Ono što je prilično sigurno je da udar nije bio direktan. Očito je da nije prošao direktno između mostova, nego je vjerojatno zakačio. To je bilo uzrok zbog kojega je vjerojatno došlo do probijanja poplate broda, odnosno barže, i zbog koje je ona i potonula. U ranim jutarnjim satima o potonuću je obavješteno i čelništvo grada Iloka. Gradonačelnica Budimir pratila je situaciju tijekom dana, a nakon rezultata analize vode koje je provela srpska strana poručuje: možemo biti mirni, ali treba učiniti sve da ne dođe do ekološke katastrofe. Ono što je važno sada da prve analize vode od strane Srbije su uredne, tako da za sada svi možemo biti mirni, no jako je bitno da se što prije taj teret izvuče iz sa dna Dunava, da se ukloni, jer ukoliko bi došlo do otapanja tog gnojiva, znači koje je pun dušika, nastala bi velika ekološka katastrofa, pa evo očekujem zapravo da ćemo svi na neki način pomoći da se to izvuče i da se spriječi velika ekološka katastrofa. Što će neosporno biti prilično zahtjevan pothvat. Velika tonaža, znači sam teret je 1000 tona, sam taj spremnik je 300 do 400 tona, a još je dodatno je otegotna okolnost i da ta voda koja je dodatno ušla u te spremnike. Velikih strojeva, evo, na našem području u Hrvatskoj trebamo vidjeti gdje postoje, a u Srbiji navodno postoji jedna firma koja bi mogla nekako pogledati da se to izvuče na površinu. Ovom nesvakidašnjem plovidbenom incidentu oglasila se jutros i policijska uprava Vukovarsko-srijemska, iz koje su obavijestili da je zbog potencijalne opasnosti za sigurno prometovanje vozila nastale uslijed udara u stup cestovnog mosta Ilok-Bačka Palanka obustavljen promet na graničnom prijelazu Ilok, a policija apelirala na građane koji namjeravaju prijeći državnu granicu da koriste alternativne granične prijelaze. Stipo Mlinarić, predsjednik centra doktora Ivana Šretera i saborski zastupnik Domovinskog pokreta, održao je konferenciju za medije ispred Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, a povodom predaje nove kaznene prijave DORH-u. Mlinarić je uvodno istaknuo da je u DORH-u predao nadopunu kaznene prijave za operaciju Vukovar, koja je predana pred mjesec i pol dana. Sastavio ju je odvjetnički ured Berislava Živkovića. Nadopuna je za 12 oficira JNA, a od prije ih je 52. Ukupno, dakle, riječ je o 64 oficira, sve je predano s popratnom dokumentacijom. Centar doktora Ivana Šretera sada se seli na područje Benkovca, Obrovca i Knina, rekao je Mlinarić, dodavši da će kaznena prijava za dalmatinsko zaleđe, gdje su počinjeni stravični zločini koji nisu procesuirani, biti podnesena tek u 10. ili 11. mjesecu. Vidjeli smo da je jučer podignuta kaznena prijava za jednog od počinitelja ubojstva, djeda Luke Modrića. Mislim da je i centar tu doprinjeo jer su znali da i mi imamo te dokumente i to će biti obuhvaćeno širokom kaznenom prijavom jer imamo dokumente o tome tko je ubio na kućnom pragu Modrićevog djeda, poručio je Mlinarić. U Nacionalnoj memorijalnoj bolnici dr. Jure Njavro na svijet je stigao prvi Vukovarac u 2024. godini. Maleni Marko rođen je jučer u 10 sati 42 minute, izvijestili su danas iz grada Vukovara. Prvu vukovarsku bebu u nove godini i njegovu majku Katarinu danas je posjetio i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, a uz čestitke i najljepše želje darivao ih je prigodnim darovima, uz koje će im biti isplaćena i jednokratna naknada u vrijednosti
vrijednosti od 200 eura. Grad Vukovar svoj trud i rad kontinuirano usmjerava i ulaže u demografsku i pronatalitetnu politiku kroz razne mjere, od kojih je jedna i naknada za novorođenčad te naknada za opremanje prvorođenog djeteta. Pozitivni pomaci u demografskoj politici i mjere koje provodimo jedan su od razloga da je Vukovar drugu godinu zaredom proglašen najboljim gradom u Republici Hrvatskoj, poručio je ovom prigodom gradonačelnik Penava. Podsjetimo, naknada grada Vukovara za prvo dijete iznosi 530 eura uz još 530 eura za opremanje novorođenčeta. Za drugo dijete naknada iznosi 930 eura, a za treće i svako iduće dijete naknada iznosi 1330 eura. U 2023. godini isplaćene su tako ukupno 204 naknade. Prema izvješću Vukovarske bolnice, dodajmo i to, u Vukovaru je u protekloj godini rođena 451 beba, što je ujedno i najveći broj novorođenčadi u toj ustanovi u posljednjih 20 godina. Još jednom želimo dobrodošlicu našim najmlađim sugrađanima županije, a mi u nastavku govorimo o osobama treće životne dobi. Mnogi od njih nezadovoljni su nedavno uvedenim promjenama koje se odnose na umirovljenje, posebno žena. Podsjetimo, mirovinskom reformom želi se postići ravnoteža između spolova, a što o tome misle Vinkovčani provjerila je naša ekipa. Početak nove godine donosi značajne promjene u uvjetima za umirovljenje žena u Hrvatskoj. Od 1. siječnja 2024. godine dob za umirovljenje žena postavljena je na 63 godine i 6 mjeseci uz minimalno 15 godina staža. Uz to, žene će moći otići u prijevremenu mirovinu s navršenih 58 godina i 6 mjeseci uz najmanje 33 godine i 6 mjeseci staža. Unatoč brojnim navedenim razlozima koji stoje iza ovih promjena, mnogi građani izražavaju nezadovoljstvo. U glas tvrde, dobna granica treba biti znatno niža, posebice za žene. Za žene 63 je previše. Budući da žene imaju niz još poslova, funkcija koje moraju odraditi, onda je u tom slučaju to previše. Trebalo bi manje. Mislim da je puno to ipak. Dođe bolest i čovjek osjeća se slabo, ali radi. Mislim da nije u redu. Puno je i za žene, puno je i za muškarce. Treba vratiti na ono kad je bilo prije. Do 60 muškarci, 55 žene. To je po meni realno. Što ja mogu sad raditi? Evo, 66 taj mi je godina. A trebao bi do 67 ako da sam malo mlađi. Evo. Šta da radim ja? Ova reforma planira se provesti postupno svake godine do 2030. godine, kada će dob za umirovljenje žena biti izjednačena s muškarcima, odnosno postavljena na 65 godina. Cilj je postizanje ravnoteže između spolova u sustavu mirovinskog osiguranja. Puno je i 60-55 je najbolje, da čovjek može da proživi. Sve ono što je preko 55, to više nije ništa. Je bi trebali muškarci i žene u isto vrijeme odlaziti u mirovinu? Pa ne bi. Mislim da bi muškarci ipak malo više trebali raditi. Uz promjene u dobi za umirovljenje donose se i nove odredbe o radu nakon stjecanja prava na starosnu mirovinu. Bez obzira na postignutu dob za umirovljenje, žene imaju mogućnost nastavka rada i stjecanja veće mirovine. Za svaki mjesec duljeg rada osigurava im se bonifikacija od 0,45% mjesečno, što na 5 godina iznosi maksimalnih 27%. Za ostvarivanje bonifikacije potrebno je imati najmanje 35 godina staža. Koliko godina biste vi, evo, kad imate tu moć i vlast, stavili da žene idu u mirovinu? Koliko bi bilo primjereno? Pa po meni jedno 57-8 godina. Tako. A muškarce kada bi stavili u mirovinu? 60. Pa nek se malo i odmore, stignu odmoriti. Nek im bude sve najbolje i nek idu kad je tako krenulo, nek ide tako. I dok se društvo suočava s novim izazovima, ostaje pitanje kako će se daljnje reforme odraziti na radnu snagu i mirovinski sustav. Hoće li ove promjene dovesti do veće ekonomske stabilnosti ili pak potaknuti daljnju debatu o pravednosti uvjeta za umirovljenje, ostaje vidjeti u godinama koje tek slijede. A u godini koja je došla, mnogi su već prvoga dana uzeli kalendar u ruke te računali, zbrajali i oduzimali
kako sa što manje dana godišnjeg odmora dobiti što više slobodnih dana. Spajanje blagdana sa vikendima nekima donosi mini godišnje odmore, dok si oni koji rade u realnom sektoru ili u okviru žurnih službi taj luksuz ne mogu priuštiti. Ovogodišnji kalendar proučila je naša Sonja Marinković-Hofman, no i ona, baš poput svih nas koji radimo u medijima, o spajanju blagdana i vikenda može samo maštati. Državni i javni službenici, vojnici i policija, kao i prosvjetari i svi drugi kojima vikendi i blagdani nikada nisu radni, njih oko pola milijuna, imaju se čemu veseliti u 2024. godini. Naime, većina praznika i blagdana obilježavaju se ili na početku ili u sredini tjedna, pa će biti obilje prostora za mini godišnje odmore uz mali realan utrošak slobodnih dana. Onima pak koji ne rade u javnom sektoru, tekuća će godina biti kao i sve ostale, radna od jutra do sutra. To su nam potvrdili i građani. Da li spajate petak i imate li taj običaj? Većinom ne. Ne uspijem zbog posla. Radim u zdravstvenoj ustanovi i ne uspijem spojiti. Uglavnom ne spajam. Pa uglavnom ne. Radite negdje? Da, radim. Zašto ne spajate? Pa zašto uvijek ima nekog posla za raditi, pa jednostavno više ne spajamo nego što spajamo. Ako je suditi prema odgovorima anketiranih građana, tek rijetki su u svom radnom vijeku imali tu sreću da su radili u javnom sektoru i mogli si priuštiti produžene vikende i spajanja radnih s neradnim danima u tjednu. Kad ste radili nekad, da li ste spajali blagdan? Da, radili smo prosvjeti, pa da, to se tako radilo. Jedva ste čekali kada godina ima puno blagdana. Nije. Takav je posao, pa onda nešto jesmo, ali nešto nismo smogli. Tako je. A čime ste se bavili? Dostavljač kruha. Ne spajate blagdane? Ne. Ne spajam, ja radim. Šteta, jer prilika za mini odmore i produžene vikende u ovoj će godini biti na pretek. Tu su uskrsni ponedjeljak, pa praznik rada, koji ove godine pada u srijedu, i omogućiti će spajačima da odmore od posla barem 5 dana u komadu. Nažalost, oni koji blagdanima ne rade, ove godine na Dan državnosti, 30. svibnja, pada i blagdan Tijelovo. No ipak, s obzirom na to da je taj dan četvrtak, samo s jednim danom godišnjeg odmora, onog u petak, može se dobiti 4 slobodna dana. U kolovozu će Dan pobjede i domovinske zahvalnosti radni tjedan skratiti za samo jedan dan, jer pada u ponedjeljak, no spajači, ako pomno isplaniraju godišnji odmor, u kolovozu mogu računati na još jedan mini odmor, jer blagdan Velike Gospe pada na četvrtak. Do božićnih blagdana, koji će ove godine biti pravi raj za sve zaposlene u javnom sektoru, jer Božić pada u srijedu, spajači će imati još 2 produžena vikenda. S obzirom na to da Svi sveti i Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata se obilježavaju petkom. Nažalost, ako je suditi prema odgovorima, većina Vinkovčana koji rade u realnom sektoru svoju će poslovnu godinu odraditi kao i uvijek, bez predaha. Bez predaha smo stigli do kraja. Podsjećamo još na najvažnije današnje vijesti. Državno odvjetničko vijeće objavilo imena kandidata koji se natječu za poziciju novog glavnog državnog odvjetnika. Na kandidaturu Ivana Turudića pljušte reakcije oporbe, oglasio se i Milanović. Njemački teretni brod udario u most koji povezuje Ilok i Bačku Palanku. Zbog opasnosti za sigurno prometovanje obustavljen promet na graničnom prijelazu Ilok. Prva ovogodišnja vukovarska beba je maleni Marko, rođen 4. dana mjeseca siječnja. U Vukovaru prošle godine rođeno najviše beba u posljednjih 20 godina. Dobre vijesti za sve koji ne rade blagdanima i vikendima. 2024. godina idealna je za niz malih godišnjih odmora. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala vam za pozornost. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.